za rušenje ustavnog pravnog poretka, za nedopušteni pritisak na državno odvjetništvo, pa i za de facto bile izdaje. Dakle, da je ruski igrač da radi po nalogu Kremlja, da je dobio radni nalog iz Moskve za rušenje ustavnog suda. Treba li očekivati možda, treba li ići u opoziv predsjednika Republike? Pa ja bih volio da vlada krene u tom smjeru i vladajuća većina, pa da se vidi kakvu potporu ova bi takva inicijativa dobila u Hrvatskom saboru. Mi sigurno, bez obzira na izjave predsjednika Republike, ne bismo sudjelovali u takvoj akciji, jer je predsjednik izravno izabran od preko milijun hrvatskih građana. Tako da mislim da je to suludo, ali budući da su bili spremni pogaziti 400.000 potpisa, poručiti 400.000 ljudi da su glupi, ne bi me ništa čudilo. A ako niste gledali, pogledajte sinoćnje Otvoreno, gdje je Damir Habijan priznao da Ustavni sud služi kao kočnica da se zaustave ovakvi kao što smo mi. Tako je jasno poručio, ja sam mu se zahvalio jer je priznao čemu služi Ustavni sud, da se zapravo zaustavi volja naroda.